Gospodine Bašić, završena utakmica na Grbavici pobjedom željezničara od 3-0. U 83. minuti bilo je 0-0 i vrlo dramatično. Na kraju ipak vrlo važna pobjeda koja vas ostavlja u borbi za Europu. Vrlo teška utakmica, igrali smo protiv jako dobrog organiziranog protivnika. Vrlo teško je probiti 5 igrača pozada, znali su šta žele. Međutim, mislim da smo jako dobro odigrali, stvorili smo jako puno prilika. I mislim da je ključni moment bio prebacivanje u 3 pozara, 3-5-2, gdje smo nekako igrali bez tih bekova sa dva vingera sa strana i to nam je nekako dalo dodatnu motivaciju i sa jako puno napadača u igri. Nekako je gol visio cijelo vrijeme u zraku i kad je pročepio sve je bilo onako lakše, taj pritisak je spao. Ekipa Posušća zaista organizirana, dobra, kompaktna i ne sumnjam uopće da će ostati u ligi. Zadnje kolo Tuzla. Zadnje kolo Tuzla, ne znam još ni kako su rezultati, bit će vrlo, vrlo teško, ali vidite, kad dvije utakmice posle 80. pritisnete ovako protivnike, onda si imate pravo da nadate. Zaista smo danas letli drugo poluvrijeme, pogotovo zadnjih 10 minuta, da ne govorim. Tako da, sve čestitke mojim igračima, utakmici gdje moraš dobiti nekog 3-0, to je zaista teško. I želim da se zahvalim ovoj divnoj publici, ovoj divnoj navijačima, ovo je zaista fenomenalno, ovo treba doživjeti. Hvala vam, mnogo sreće u posljednjem susretu. Hvala vama. Nama će se sada pridružiti i gospodin Branko Karačić, trener Posušća, da čujemo i njegovo mišljenje nakon ovog poraza kojeg su doživjeli na Grbavici. Gospodine Karačiću, dobrodošli u program Arene Sport. Priču ću ja malo. Dođite, slobodno. Ja ću biti glasniji. Samo komentar meča, u 83. minuti ste imali 0-0, na kraju 3-0. A sve ste vidjeli na utakmici, hvala i doviđenja. Prijatno. Eto, cijeni gledatelji, vidjeli ste i ovu izjavu Karačića koja je bila kratka i jasna. Nećemo to komentarisati. U svakom slučaju, željezničar je zasluženo pobjedio rezultatom 3-0, ostao u igri za Europu. Hvala vam što ste bili uz Arenu Sport i naravno vidimo se u posljednjem kolu u kojem će biti također mnogo uzbuđenja. Pozdrav sa Grbavice.